dočekavali su visoka delegacija vlade Republike Hrvatske na čelu sa premijerom gospodina hrvatskog naroda iz razine vijeća ministara. Prigoda je danas izreći... Vi ste hrvatski premijer koji je shvatio stratešku važnost opstanka Hrvata u Bosni i Hercegovini, a to ste pokazali i potporom za izgradnju ovoga doma. 19. stoljeća izgradnja ovog doma je najvelebniji projekt. Zato želim da ovim činom istinski se stvara ozračje života na ovim prostorima. Nada života, kao što je Don Ante rekao, sigurno svi studenti koji budu ovdje studirali, najvećim dijelom će i ostati i to pamet svoju ugraditi u ovu zemlju, a to nam treba. Pomoglo izgradnje ovog doma, gospodine Vjekoslava Bevanda, imate riječ. Ovo je Sarajevo, glavni grad Bosne i Hercegovine, u kojem je uvijek bila vitalna i vidljiva hrvatska zajednica, ali shvatio sam da ovaj dom nije ekskluzivno hrvatski, kao i sva mjesta okupljanja, kao i sva mjesta na kojima se, koja su rasadnih kvalitete, tolerancije, otvorenosti, ovaj dom će pretpostavljeno biti otvoren svima onima koji žele stjecati znanje i graditi modernu i naprednu Bosnu i Hercegovinu. Hvala lijepo.